Stuttgart je poznat kao jedan od najljepših gradova u Njemačkoj, no pati od istih problema kao i svi veliki gradovi u Njemačkoj. Stanovi su sve skuplji jer je potražnja prevelika, a stanova nema dovoljno za sve. Cijene stalno rastu i tome se ne vidi kraj. Stuttgart je drugi najskuplji grad u Njemačkoj kada su u pitanju cijene nekretnina. Zato jako puno ljudi koji se ovdje nazivaju pendlari putuju iz okolnih gradova u Stuttgart na posao. Mada je to često noćna mora svakog vozača. Unatoč stalnoj izgradnji novih pristupnih cesta, promet je gotovo svakodnevno u kolapsu. Inače, Stuttgart je jako poznat po svojim studentima i brojnim školama. Ljeti pruža jako puno toga svojim građanima jer gotovo svaki tjedan je neki novi festival u gradu. Stuttgart je prekrasan. Stuttgart ima ono nešto. Ima Schlossplatz, dvorce i Karlsplatz sa zelenim okvirom, te tržnicu i ansambl oko opere, gradske palače sa morem, te puno kulturnih sadržaja i puno mogućnosti za izlaske i kupnju, te širok izbor sportskih aktivnosti i tisuće pristojnih radnih mjesta i desetaka okruga koji imaju vlastiti život, što doprinosi činjenici da se grad u cjelini čini neobično živahnim. Upravo zato što ima mnogo života. Stuttgart ima karakter, izuzetno dobar, jer je u ovom gradu moguće da ljudi najrazličitijeg podrijetla i svih generacija rade i mirno žive zajedno. Na kraju krajeva, ljudi su ti koji zapravo oblikuju lice jednog grada. Stuttgart je lijep, to kažu mnogi mladi ljudi koji žele promijeniti i pokrenuti stvari. Stuttgart sve više postaje grad malih privatnih inicijativa. Možda će se u jednom trenutku naći u jednom od turističkih vodiča s kojim primjetno velik broj turista u gradu putuje između šume i vinove loze, između brda i kotlova te Daimlera i Porschea. Stuttgart nije kao većina tipičnih njemačkih gradova. Rasprostranjen je na brdima i dolinama. Naravno, nemojmo zaboraviti da se u Stuttgartu nalaze giganti kao što su Daimler, Porsche i Bosch. To uvelike pridonosi poslovnom uspjehu grada. U Stuttgartu je jako puno Ausländera i svaki treći građanin Stuttgarta je Ausländer. 64% populacije do 5 godine starosti je stranog porijekla. Prvi motocikl, prvi vlak kroz Baden-Württemberg, prvi televizijski toranj na svijetu, Stuttgart je preuzeo pionirsku ulogu u mnogim područjima. No osim već poznatih činjenica, postoji mnogo više zanimljivih i iznenađujućih priča i izuma iz glavnog grada Baden-Württemberga. Evo nekoliko zanimljivih stvari koje sigurno niste znali o Stuttgartu. Tunel Schwab, dugačak 125 metara, prva je cijev na svijetu kroz koji je automobil prošao, i to davne 1900. godine. Nakon 2 godine izgradnje, tunel kroz Hasenberg otvoren je 1896. godine. Njegova svrha bila je povezati središte grada sa stalno rastućim predgrađima. Troškovi izgradnje iznosili su 289 tisuća maraka. Nakon što je dovršen, tunel Schwab bio je najširi cestovni tunel u Europi, budući da je već bio predviđen prostor za lake tračnice. Danas se više ne vozi kroz njega, ali pješaci mogu koristiti tunel s obje strane. Tvornica korzeta Sigmund Lindauer & Co. razvila je tamo neposredno prije Prvog svjetskog rata prvi industrijski proizveden grunjak. Oko 1912. godine Sigmund Lindauer patentirao je držač za grudi, koji se mogao nositi na koži bez ukručenja, najavljujući tako propadanje korzeta. Žene su konačno mogle ponovno lagano disati. Televizijski toranj visok 217 metara u Stuttgartu postao je uzor u cijelom svijetu. Nakon razdoblja izgradnje od 20 mjeseci, svečano je otvoren 5. veljače 1956. godine. Toranj je postao prototip koji je kopiran i dalje se razvijao u cijelom svijetu, od Frankfurta do Dortmunda, Johannesburga i Wuhana u Kini. U početku kontroverzna, armirano-betonska konstrukcija danas je orijentir glavnog grada Baden-Württemberga. Televizijski toranj emitira radijske programe od svibnja 1956. godine. Snažna DAB antena instalirana je na jarbol 2000. godine radi poboljšanja pokrivenosti. Televizijske antene trenutno su isključene jer više nisu prikladne za frekvencijski raspon zemaljske televizije. Prepoznatljiva košara ima oblik kružnog cilindra i stoga nudi jako dobru zaštitu od vjetra,
a posjetitelji mogu uživati u pogledu u daljinu na dvije platforme za gledanje. 30. godina prošloga stoljeća Ferdinand Porsche dizajnirao je mali automobil koji je dizajniran kao automobil za svakoga. 1934. godine Porsche je dobio narudžbu za dizajn automobila za serijsku proizvodnju. Porsche je radio na naručivanju Feuerbacher Vega u Killesbergu, a dvije godine kasnije prva tri modela izašla su iz njegove garaže. Međutim, rat je odgodio proizvodnju malih sferičnih automobila u VW-u u Wolfsburgu, pa je serijska proizvodnja Bube mogla započeti tek nakon završetka rata. Do 2003. godine s proizvodne trake sišla je 21,5 milijuna primjeraka toga automobila. Znači, legendarna Buba je dizajnirana u Stuttgartu. Bez svječice automobil se nikada ne bi razvio u jedan od najvažnijih izuma 20. stoljeća. Robert Bosch iz Stuttgarta smatra se izumiteljem te male komponente. Uz podršku svojih zaposlenika, Bosch je pronašao način za sve brže pokretanje benzinskih motora. U prvih nekoliko godina proizvodnja je još uvijek bila mala. Prodano je samo nekoliko stotina svječica. No čak i prije izbijanja Prvog svjetskog rata potražnja se strahovito povećala. Godine 1914. Bosch je otvorio prvu tvornicu koja je isključivo proizvodila svječice. U Stuttgartu se nalazi jedna od najvećih kolekcija Biblija. Sve je počelo kada je Karl Eugen von Württemberg za svoju javnu knjižnicu kupio dvije biblijske zbirke. U Stuttgartu depozitne kopije Württemberg Bible Institute povećavaju svoje zalihe. Više se dodaje iz raznih izvora, preuzima, mijenja ili daje, i kupuje se i danas. Zbirka državne knjižnice Württemberg u Stuttgartu sada ima preko 20.000 tiskanih primjeraka na više od 650 jezika. I kada smo već kod Biblije, najduža Biblija na svijetu naslikana je u Bad Cannstattu u razdoblju od 16 godina. Willy Widman ponovo je stvorio stari i novi zavjet u Leporelu, dugom 1,2 km. Dijelo broji ukupno 3333 slike u vrlo posebnom slikarskom stilu, polikonskoj slici. Tipičan za stil slikanja koji je Willy Widman razvio u svom ateljeu u Cannstattu, jest kompozicija geometrijskih oblika poput pravokutnika, trokuta ili kvadrata, koji se nadopunjuju, preklapaju ili isprepliču. Evo ljudi moji, to bi bilo to što se tiče Stuttgarta. Ajmo Ausländeri iz Stuttgarta, pišite ispod u komentar koji dio Stuttgarta je vama najljepši i po čemu vam je grad poseban. Čuvajte se i vidimo se u idućem klipu.